Buduće molbe za pomilovanje neće ići na, bez obzira što kako bila njihova sudbina, o tome ne govorim. Dakle, to što ono ide u Ministarstvo pravosuđa je još jedna od nezakonitih protuustavnih uzurpacija ove bande, ona suđena za kriminal. To je izričita i izravna ustavna nadležnost, ovlaštenje i u stvari teret nepotrebnog predsjednika Republike. Što će meni ministarstvo, političko, HDZ-ovo, korumpirano, da onda, čim ih mediji nešto zatraže, evo izvolite. Kako ste došli od tog podatka tako brzo? Evo recimo ja pokušavam doći do jedne diplomatske note vezane uz rat u Ukrajini koje je poslalo ministarstvo vanjskih poslova. Ne možemo doći. Ne možemo doći do toga. Nije kraj svijeta. Samo vam govorim dakle o kakvim razbojnicima se radi. Nema druge riječi, razbojnici. A sad su ulazili u to koliko je branitelja. Mene zanima koliko je branitelja u zatvoru zbog kaznenih djela počinjenih u ratu. To me zanima. Bojim se da među ovima nema takvih. Bojim se da je to već prestara generacija. Taj kontekst me zanima. I Gotovinu, i Miljavca, i ekipu očito prema pismu. To što je netko bio branitelj, a nakon toga se napio i silovao, to mu je otrovna okolnost. To me uopće ne zanima. Ako je netko ubio u ratu, braneći Hrvatsku, za to će odgovarat, ali to što je branio Hrvatsku, to mu je određena olakotna okolnost. I zato će ležat, ali kraće. I zato mu se, o tome govorim 2 godine, ne može dogoditi, kažem mu, jer su to sve muškarci, mladi u tom razdoblju, da nakon što je odležao u zatvoru, gdje je morao ići, da mu još država, kao da se radi o kasku odgovornosti za autoštetu, leži na leđima 5 generacija dok se ne vrate odštete koje je država isplatila žrtva obiteljima žrtava. To je zločin. To vam Plenkovićeva i Medvedova vlada radi. I to još uvijek nisu riješili. I onda će netko reći da ja štitim, ne znam, Glavaša, Norca, ovog, kak se zove, Hrastova. Pa ti ljudi su odlukama hrvatskih sudova, uglavnom, dakle, presuđeni i bili su gdje? Lišeni slobode u zatvoru. E onda dolazi hrvatska mater država i kaže, a ne, mi smo morali isplatiti tim žrtvama 10 milijuna kuna, to će sad vraćati Hrastov, ti i tvoja djeca i unuci sljedećih 50 godina. Znate tko će vam biti vojnik? Nakon toga, nitko. Jer ljudi koji idu u rat su svjesni da će morat ubijati, možda. I da će izgubiti kontrolu, da će ih obuzeti bijes, srdžba, želja za osvetom. Ako zna da će u tom slučaju ići u zatvor, bit će vojnik. Ako zna da će mu pravunuci vraćat krvarinu, neće biti hrvatski vojnik. Morat ćemo ih uvoziti iz Pakistana.